predstava Hamleta u selu Mrduša Donja. Drugovi i drugarice, otvaram sastanak mjesnog aktiva Narodnog fronta i predlažem ovi dnevni red. Prvo bi bilo, kako da kažem, kulturno-prosvjetna aktivnost našem selu. Pa si nas zato zva, aj lipo Božju strinu ti i kultura i prosvjeta. Nema tu te mile lale, narod hoće predstavu. Prema dramskom tekstu Ive Brešana. Nisam ja kriv što se kultura o mene očešala. Ja da popravim Šekspira, najvećeg engleskog pisca svih vremena. Samo ti popravi, a on ne može da ti puše od traga. Pa šta je s vama? Ja sam ljudi jedan strašan kralj, moja šaka udarak i malj. Samo Hamlet, emo Božju majku, na meneka podigaje hajku. Omelija moga srca diko, tebe voli malo i veliko. Biti ili ne biti, to je pitanje. Groteskna tragedija u pet slika. Ko je ugasio sviću? Ko je ugasio sviću? Svjetlo, upalite svjetlo. Svjetlo,